Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujici. Kada premijer Plenković, koji je sada u izolaciji i nećemo komentirati njegove aktualne poteze, na to smo se obvezali, to je korektno, ali to ne znači da nećemo komentirati njegove poteze od prije izolacije. Dakle, kada on govori o radikalizaciji, u kontekst toga stavlja napade na hrvatske policajce. Napad na hrvatskog redarstvenika je napad na hrvatsku državu. Međutim, kada njegovi državni tajnici i drugi dužnosnici napadnu hrvatskog policajca, recimo, ili više njih u Vukovaru, onda to izgleda nije radikalizacija, pa se to relativizira i to čini njegov zamjenik, Tomo Medved. Bez cenzure, večeras u Bujici, o pravoj pozadini incidenta u Vukovaru, koji su nastojali zataškati, ali zato postoji Bujica pa ne mogu, razgovaramo sa predsjednikom Nacionalnog sindikata policije MUP-a Republike Hrvatske, gospodinom Nikolom Kajkićem. Gospodine Kajkiću, dobra vam večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer. Eto, neki kažu zoveš često iste goste. Ova emisija se bazira na temama da imamo manje afera i više hrabrih ljudi, ja bi imao više različitih gostiju. Međutim, gospodin Kajkić je jedan od hrabrih koji o ovakvim stvarima ima onu stvar govoriti. Idemo sad na uvodni prilog kolegice Andreje Jelene Barešić. Hrvatska javnost već se navikla da incidente u Vukovaru uglavnom proizvode ekstremisti vezani uz Pupovčev SDSS. No sada su ih počeli raditi i visoki dužnosnici Plenkovićeve vlade, bliski HDZ-u. Zadnji takav doslovce je zapanjio javnost. Glavni akter bio je Stjepan Sučić, državni tajnik u ministarstvu Plenkovićeva zamjenika Tome Medveda. A njegova su meta bili hrvatski policajci. Tijekom današnjeg dana zaprimili smo više usmenih obavijesti u kojima smo upoznati da su od strane visokih dužnosnika Vlade Republike Hrvatske i predstavnika obavještajne službe pod vidnim utjecajem alkohola tijekom večeri 27. na 28. studenog 2020. godine oko ponoći 30 u kafe baru Vukovarski pub, a nakon što su nastupile nove mjere Nacionalnog stožera civilne zaštite u dijelu zabrane rada u gostiteljskih objekata, tri osobe su pod vidnim utjecajem alkohola odbijale napustiti prostor istoga, a uslijed čega su narušavani javni red i mir. Na poziv vlasnika objekta intervenirala je i policija, nakon čega su navedene osobe nastavile sa narušavanjem javnog reda i mira na način da su vrijeđali i ponižavali hrvatske policajce u njihovom radu i postupanju. A čak su im prijetili riječima, znate li vi tko sam ja i tko smo mi, ostaćete bez posla i drugim prijetećim riječima. Uslijed postupanja, iste osobe odbijale su na uvid dati osobnu iskaznicu kako bi policija utvrdila njihov identitet, te su zbog istoga i privedene u prostorije policijske postaje Vukovar, a pri privođenju su nad istima upotrebljene fizička snaga i sredstva za vezivanje zbog pružanja otpora. Za incident u Vukovaru javnost ne bi ni doznala da Nacionalni sindikat policije o svemu nije obavijestio premijera i ministra unutarnjih poslova. Tri osobe su privedene u prostorije policijske postaje Vukovar, gdje je visoki dužnosnik vlade, po našim saznanjima, zaprimljen od kolega policajaca, psovao jednom policajcu majku četničku, te prijetio policajcima koji su postupali prema istim riječima da će visoki dužnosnik otići kući po oružje i sve ih ubiti. Osim Stjepana Sučića, akter afere je i Krunoslav Šeremet, ravnatelj Vukovarskog memorijalnog centra iz Domovinskog rata, kojega je na tu funkciju postavio ministar Tomo Medved. Nacionalni sindikat policije u pismu Plenkoviću i Božinoviću upravo je na Medveda aludirao i doveo ga u kontekst pokušaja zataškavanja skandalozne afere. Tijekom navedene galame i prijetnji, visoki dužnosnik je razbio vrata i staklo, uslijed čega je teže ozlijedio ruku, a nakon čega su isti, suprotno odredbama prekršajnog, odnosno zakona o kaznenom postupku, pušteni kućama. Zbog osnovane sumnje u počinjenje cijelog niza teških kaznenih djela, Nacionalni sindikat policije općinskom i županijskom državnom odvjetništvu u Vukovaru prijavio je državnog tajnika u Plenkovićevoj vladi Stjepana Sučića.
a u dopisu unutarnjoj kontroli MUP-a između ostaloga traže da se sazna tko je utjecao na vodstvo policijske uprave Vukovarsko-srijemske da se izgrednici puste na slobodu. Ovdje je očito pod političkim utjecajem došlo do prikrivanja i nepostupanja, zbog čega tražimo da se hitno provede nadzor i utvrdi odgovornost onih koji su sprječavali procesuiranje, te da se procesuiraju svi odgovorni koji su činili prekršaje i kaznena djela. Zahvaljujući isključivo činjenici da su mediji izvijestili o incidentu u Vukovaru, Stjepan Sučić je bio prisiljen podnijeti ostavku. Pa mislim da u javnom političkom životu svi dužnosnici su osobno odgovorni za svoja ponašanja, tako da tu mislim da ne možemo ići po nekakvoj zapovjednoj odgovornosti. Ovaj predmet sad vezan za Stjepana Sučića i njegovu neopozivu ostavku je individualan čin njega kao državnog dužnosnika. Iako je Sučić i ranije radio incidente, Tomo Medved ga je redovito spašavao, a u pozadini je politika. Naime, nakon izlaska Ivana Penave iz HDZ-a, upravo je Medved dobio zadatak da pokuša srediti situaciju u Vukovaru. Nalog je izdao komandant Plenković i rekao mu da zato ima odriješene ruke. Da mi je bilo ko članova obitelji, sin, kćer, uvrijedio službujuću osobu, nadređenog, da li u školi, da li policajca, ja vas uvjeravam da bi to moglo samo jednom se dogoditi. Da mi je bilo ko od podređenih, a ponavljam, 7 godina sam na čelu grada Vukovara, pokazao bahatost prema baki koja dođe na razgovor, a kamoli prema službujućoj osobi, posljedice bi bile jednake. Bez lažnih pokušaja ograda i razumijevanja situacije u smislu da pojavu treba osuditi, ali drugove treba spasiti. I dok je Sučić praktički smijenjen, nitko ne postavlja pitanje zašto ostavku nije podnio i ravnatelj Memorijalnog centra Domovinskog rata Krunoslav Šeremet, koji je također sudjelovao u incidentu, a uhićen je nakon filmske policijske potjere Vukovarom. Što se tiče statusa Krunoslava Šeremeta, on je imenovan odlukom Upravnog vijeća Memorijalnog centra Domovinskog rata 2017. godine nakon provedenog natječaja. I o njegovom statusu raspravljat će Upravno vijeće. Nema tu dilema, tu nema ali nego već i nema, pa znate, trebamo ispitati okolnosti, pa trebamo sagledati to iz više kuteva. Tu su stvari vrlo jasne, vrlo decidirane. Naprosto nastojati kroz protok vremena, plasiranje nekakvih drugih teza u eter, zamaskirati priču, zataškati priču je nedolično, nešto što nije na čast ni jednom od dužnosnika koji su umješani u priču, ali s druge strane toliko puta viđeno u Hrvatskoj. Šeremet je jedan od glavnih Plenkovićevih favorita za Penavinog protukandidata u utrci za gradonačelnika Vukovara. I to je glavni razlog zbog kojega se cijela afera pokušava zataškati. Njima je gospodin Šeremet trebao biti jedan od kandidata koji se vrtio po Vukovaru, ja to znam jer sam Vukovarac, za gradonačelnika Vukovara. Zbog sumnje u pomaganje beskrupuloznim napadačima na hrvatske policajce, zastupnik Domovinskog pokreta u Hrvatskom državnom saboru, vukovarski dragovoljac Stipo Mlinarić-Čipe, zatražio je o tome Medveda da podnese ostavku. Andrej Plenković se obratio naciji u 8 navečer. Oni su se pod utjecajem alkohola opirali običnom legitimiranju policajaca, pozivali se na svoju moć, pozivali se na ministre. Pozivam vas da ne generaliziramo i da ne spajamo predmete koji su nespojivi. Pošto je častan branitelj, ja gospodina Medveda nikad neću reći za bilo što se tiče rata. Ne njega, ni za gospodina Sučića ili za bilo koga drugoga. Ali, pustimo mi rat, ovo je sad 2020. godina, što bi rekao Plenković, ajmo se mi držati jednog standarda kakav vlada u drugim europskim državama. Za takvu stvar, kad se dogodi, ministar daje svoju ostavku. Medved je do sada već imao nekoliko prilika smijeniti Stjepana Sučića. Osim privatnih incidenata, sad već bivši državni tajnik prijetio je i hrvatskom branitelju Strpinske ceste i autoru glasovitog filma Glavu dole, ruke na leđa, Stipi Majiću Pipi. Zakočuje sve moje projekte koje sam radio, Srce Vukovara, Glavu dole, ruke na leđa, Ispod radara, Otkrknuti, film o poginuloj djeci u Domovinskom ratu,
i sigurno da takav čovjek ne zaređuje da bude na čelu takvog ministarstva kao što je Ministarstvo hrvatskih branitelja. Iako je Majić policiji prijavio Sučićeve prijetnje smrću, kao i pokušaj reketarenja, politika ga je zaštitila, a Tomo Medved pravi se da ništa nije znao. Puno puta mi ljudi znaju doći i reći da u svojim privatnim istupima osporava vrijednosti koje je zastupao Blago Zadro i pokojni Marko Babić i često bi obezvrjeđivao branitelje sa Trpinjske ceste. Činjenica je da se sve ovo ne bi moglo događati bez znanja premijera Plenkovića, kojemu je važnije srušiti Ivana Penavu nego zaštititi hrvatske policajce i branitelje od terora nekolicine partijskih uhljeba. Da vidimo što bi se dogodilo običnom čovjeku, da izvrijeđa policajca, da ga naziva četnikom i da razbije inventar i u lokalu gdje su privođeni, a i u policijskoj postaji. Što bi se nekome drugome dogodilo? Što vrijedi za elitu, ne vrijedi za običan narod. Gospodine Kajkiću, svjedoci smo proteklih dana kako se ova vijest gurnula pod tepih, kako se medijski u potpunosti izgubila. Na kraju krajeva, na vrlo težak način je, koliko sam ja upućen, i došla u neke medije. Recite mi, tko to zataškava, a nakon toga, ili prije svejedno, što se točno, jer ovdje nema cenzure, sada neka cijela Hrvatska čuje što se točno dogodilo u Vukovaru? Možda je sad u ovom trenutku preuranjeno donijeti zaključak tko stoji iza pokušaja prikrivanja ili zataškavanja ovoga, ja bih to rekao, teškog krimena ili teškog zločina na štetu hrvatskih policajaca i na štetu hrvatske imovine, odnosno imovine MUP-a. Međutim, evo, vratimo se od početka, od samog događaja, pa ćemo malo pretresti ili donijeti zaključak šta se točno događalo, odnosno gdje su počinjeni propusti, pa ćemo doći u konačnici i do toga tko je zvao, odnosno tko je pokušao utjecati da se ovo prikrije. Znači, bila je, to smo i u prilogu mogli čuti, ja sam to doznao iz vukovarskih krugova, kažu, bila je i filmska potjera. To se stvarno događalo nešto na što normalan svijet nije naviknut. Krenimo redom. Kako ste vi doznali za to i dajte recite što gledajte, kao i uvijek, ja sam predsjednik Nacionalnog sindikata policije i ovdje, odnosno danas, ovog trenutka, nastupam u ime kolega policajaca koje mi kao sindikat zastupamo. A to nije mali broj, to je preko 4000 policijskih službenika u Republici Hrvatskoj koji uredno svaki mjesec plaćaju članarinu u Nacionalnom sindikatu policije. A sukladno našem statutu i radu, a priori ovo je naš zadatak da zaštitimo interese policajaca, odnosno naše službe. Gledajte, Davor Božinović je prolazni, kao što je bio Šime Lučin, kao što je bio Ranko Ostojić, kao što je bio Kirin, ali MUP postoji 30 godina i postojaće još stotine, ja iskreno vjerujem, godina. Postoji znak policije, postoji grb policije i postojimo mi koji smo u službi skoro 30 godina, pa i one kolege mlađi. I mi, nama je stalo do ove službe, do ovog znaka, do ovog grba i do ove uniforme, jer ova uniforma predstavlja Vladu Republike Hrvatske, odnosno predstavlja Hrvatsku državu i hrvatski narod. I kada netko ovakav ide pljuvati po hrvatskoj odori, po hrvatskoj državi, odnosno po hrvatskom narodu, mi ćemo uvijek biti prvi koji će se tome suprotstaviti pod bilo koju cijenu. Zapamtite da na ome mi nećemo stati dok ne istjeramo na vidjelo i onoga koji je prikrio u bilo kojem segmentu ovaj događaj, odnosno koji je pokušao prikriti, s obzirom da je trgovanje utjecaja i u pokušaju kazneno djelo. Znači, sljedeći korak, nakon što smo poslali pismo premijeru i poslali pismo ministru unutarnjih poslova, ja, bez obzira slagao se netko sa premijerom ili ne, ja ovim putem ću pohvaliti njegovu reakciju po onim saznanjima koje ja imam, a vjerujte da imam dobra saznanja. Kada je to vidio, rekao je odmah
Tomi i Medvedu da nema drugog načina nego da Stjepana Sučića treba odmah smijeniti sa te visoke funkcije, visoke i časne funkcije u Ministarstvu hrvatskih branitelja. Je li to napravio iz uvjerenja ili je to napravio iz razloga što je zapravo se bojao da zbog specifičnih okolnosti političkih u Vukovaru bi se sve moglo prenijeti na njega u konačnici? Pa gledajte, po onome što ja znam, odnosno informacije koje ja imam, stvarno je bio uvjerljiv. Međutim, Tomo Medved je bio protiv. I upravo zato... On je bio protiv... Ta odlaska Stjepana Sučića i upravo je zato to previranje trajalo 2-3 dana. Gledajte, da je bilo i malo odlučnosti, telefonskom sjednicom u subotu ujutro su oni trebali razriješiti Stjepana Sučića, ispričati se hrvatskoj policiji. Vi ste primijetili da Tomo Medved ni jednog trenutka nije rekao ja se ispričavam ministru Božinoviću ili hrvatskom policajcu ili hrvatskim policajcima koji su vrijeđani, ponižavani, čija imovina je uništavana i na posljedku kojima je priječeno smrtu. Ali dajte idemo to. Ljude to zanima. Ljudi čitaju neke portale, pa ne čitaju, ali Bujicu gledaju svi. Recite nam što se dogodilo. To zanima ljude u Varaždinu, u Istri, u Dubrovniku, svugdje. Da, gledajte, u to večer, znači petak na subotu, 27. na 28. studeni iza ponoći, u ponoći je nastupila mjera Nacionalnog stožera o zabranu ugostiteljskih objekata u periodu do 15. prosinca. Policijska ophodnja je pristupila, odnosno došla u ugostiteljski objekat pub, Vukovarski pub. Obratila je se konobaru ili konobarima ili konobarici između ostalog i rekli su da jel, nijedan gost više ne može dobiti piće, da moraju poštivati mjere, da gosti moraju napustiti lokal. To vam je redovna procedura koju policajci izdaju u vidu naredbe, usmene naredbe vlasniku ugostiteljskih objekata, odnosno ugostiteljskim djelatnicima. U tom trenutku dolazi do suprotstavljanja tri osobe koje su sjedile za jednim visokim stolom nedaleko od šanka, pa dolazi i do vrijeđanja policajaca, omalovažavanja policajaca. U istom trenutku policajci su procijenili da oni nemaju dovoljno snage ili da dovoljno nisu sposobni s obzirom o kakvim osobama se radi, s obzirom jel, da jedna od onih osoba koja je bila u tom društvu bila i pripadnik obavještajne službe, jedan je ravnatelj memorialnog centra, politička funkcija, izuzetno moćna jaka funkcija. I gledajte, Stjepan Sučić koji je u zadnjem obilježavanju kolone sjećanja bio iznad ministra, odnosno iznad ravnatelja policije, koji je rukovodio po prvi puta nakon 20 i koju godinu koliko policija rukovodi trasom osiguranja kojom se kreće kolona sjećanja. Ove godine je prvi, ja vjerujem i zadnji puta, gospodin Sučić bio glavni. Znači, podredio je sebi i policiju. Znači da premijer u njega je imao veliko povjerenje kad mu je sigurnost povjerio u njegove ruke. Pa ja ne znam, gledajte, jedan političar ne može zapovijedati policijskim službenicima. Oni su pobrkali lončiće. Ova država ide u krivom smjeru. Ne može politička funkcija izdavati zapovjede policijskom službeniku. To u hijerarhiji sa najviše razine može eventualno raditi i radi ravnatelj policije, a ne državni tajnik u Ministarstvu hrvatskih branitelja. To ne može napraviti, odnosno ne može po našim zakonskim ovlastima, ne može činiti niti državni tajnik u MUP-u, niti ministar Božinović. Idemo sad se vratiti. Rekli ste da su vrijeđali dva službenika. Tako je, kako su ih vrijeđali? Pa vrijeđali su i grubim riječima. Između ostalog, jedan od policijskih službenika je bio pripadnik srpske nacionalne manjine. Ja sam dobio informaciju da mu je čak jako puno puta psovao to. To nije lijepo. Znate? Šta mu je psovao? Psovao mu je četničku majku. To nije lijepo. Pazite, u Vukovaru živi puno Srba ili građana srpske nacionalne manjine ili pripadnika te nacionalne manjine koji su građani kao i svi mi, imaju svoja prava, imaju i svoje obveze kao građani. Međutim, gledajte, njega je ova vlada ili ova vlast ili prethodna vlast zaposlila u hrvatsku policiju i on kada je obukao odoru hrvatskog policajca i dobio ovlast, odnosno ovlaštenje, on predstavlja vladu, odnosno vlast Republike Hrvatske. On zastupa zakone koje je donio Sabor na terenu. U ovom trenutku se to i dogodilo. I što se dalje događalo? Pa gledajte, u tom trenutku oni su procijenili, što je sasvim i logično i s obzirom na tri osobe, na pružanje otpora, pazite, narušavanje javnog reda i mira, suprotstavljanje, odbijanje zapovjedi, naredbe, odnosno oni pozivaju... Vrijeđanje službene osobe. Tako je, izvješćuju operativno dežurstvo PP Vukovar.
U tom trenutku kolege interventni policajci koji svakodnevno ophode po Vukovaru iz razloga što upoznati ste da u Vukovaru u zadnje vrijeme postoje sukob između navijačkih skupina. Iz tog razloga su svakodnevno dvije ili tri, čak i više ophodnje interventne policije, interventne jedinice policije. Oni slušaju to na vezi, javljaju se šefu smjene Pepe Vukovar i odlaze na mjesto događaja. Nakon dolaska njih na mjesto događaja nastavlja se sa vrijeđanjem, ponižavanjem, čak jedan od tri osobe o kojima govorimo. Uzima telefon, naziva njihovog zapovjednika, on će to riješiti. Spominje se ministar Medved da će on to sve riješiti. Spominje se ministar Božinović da će on to sve riješiti. Nijedan od... Koga spominje, oprostite Kajkić? Pa Sučić, između ostalog i Šeremet. Oni, izmjenično, jedan pa drugi, pozivaju se na njih i na svoje funkcije i govore policajcima da ih ostave na miru, da od ovoga što oni pokušavaju napraviti neće biti ništa, da će oni to riješiti svojim utjecajem, svojim funkcijama. Tako se dužnosnik i političar u Hrvatskoj ne može ponašati. I onda je došla interventna iz Nuštra. Interventna je već... došla, oni su nastavili. Pozivali su se čak i kad interventna došla, mi poznajemo vašeg zapovjednika, ja ću sad nazvat vašeg zapovjednika, to će biti sve u redu. Međutim, svaka čast profesionalcima, oni nisu odustali. Izdali su im zapovjed da predaju, odnosno da na uvid pokažu svoje osobne iskaznice, na što su oni odbili tu zapovjed policijskog službenika, a sljedeća radnja koju je policajac morao i bio nužno prisiljen učiniti je privesti ih u prostor policijske postaje Vukovar i utvrditi njihov identitet. Jer nije bilo drugog načina. Iako su i u tom trenutku bili ispunjeni uvjeti sukladno prekršajnom zakonu... I šta, došlo onda do gužve? U tom trenutku kada su izlazili, jedan od tri sudionika je počeo bježati. Tko? Šeremet. Počeo je bježati, interventna jedinica je za njim potrčala, stigla ga je, s obzirom da je pružao... Znači, bila je potjera za njim. Da, s obzirom da je pružao otpor, oni su upotrijebili sredstva za vezivanje sukladno policijskim ovlastima, stavili su ih u kombi vozilo, priveru u policijsku postaju Vukovar. U policijskoj postaji Vukovar iz svih evidencija, po našim saznanjima, saznanjima sindikata, nestaje treća osoba. Nigdje se ne evidentira... Ko je nestao? Pa pripadnik obavještajne službe. Ali gledajte, mi smo pozvali unutarnju kontrolu da dođe. Postoje video nadzorne kamere. James Bond je nestao. Postoje nadzorne kamere. Tamo u jednom trenutku bilo postupalo ili događaj gledalo 8, 9, pa čak i 10 policijskih službenika. Vjerujte mi da će pola njih reći šta se dogodilo. Mislite da im neće prijetiti, pritiskati ih, premještati? Pa već jesu. Šta jesu? U večer je bilo pritisaka na određene policajce da u izvješće ne unesu određene radnje. Pa zato smo izvješće... Ko je radio te pritiske? Što oni kažu? Pa gledajte, to je išlo sa više razine. Gledajte, u svakom slučaju, iz ovoga po meni nije mogao biti izuzet čelni čovjek policijske uprave Vukovarsko-srijemske. Nije mogao. Znači, čelnog čovjeka policijske uprave Vukovarsko-srijemske je morao netko nazvati. Da li je to bio ministar policije, ravnatelj policije, ministar branitelja? I to će sve utvrditi unutarnja kontrola koju ste vi pisali. Dajte, tako? Morala bi. Bujica ima taj dokument. Vi ste pisali unutarnjoj kontroli Ministarstva unutarnjih poslova. Tako je. Što ste zatražili od unutarnje kontrole? Zatražili smo da se kompletno provede nadzor u dijelu postupanja po počinjenim prekršajima i nadzor u dijelu postupanja u dijelu počinjenih kaznenih djela. S obzirom, a o tome ćemo isto nešto reći, iz priopćenja, prvog priopćenja PU Vukovarsko-srijemske se puno toga ne vidi. Iz tog priopćenja, kada uzmete sva priopćenja koja su davali unazad mjesec, dva, tri, pet ili godinu, vidit ćete da se kod događaja ovakvih ili sličnih, kada se nešto ne prikriva, puno jasnije i detaljnije opiše događaj. E sad, bilo je incidenata i u policiji, tamo se razbijalo, šta se radilo, naguravalo. Da, o tome govorim. Pazite ovo. Ukoliko se uključi USKOK, a ovdje ima materijala za USKOK. Prijavili ste sve i državnom odvjetništvu. Državnom odvjetništvu, ovdje se mora uključiti i USKOK, jer i pokušaj zlouporabe položaja ovlasti, i pokušaj kaznenog djela zlouporabe i ovlasti, i pokušaj kaznenog djela poticanja na to djelo i pokušaj poticanja,
kao i na trgovanje utjecajem, to mi kada osoba na ministarskoj funkciji... A osim toga ima ih više od tri, to je onda organizacija. Ne, ne. Ne? Ne, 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 nije. Gledajte, ovdje se radi... Kako nije? Ne, ovdje se ne radi o organiziranom kriminalu, ovdje se radi o kaznenom dijelu prijetnje i oštećenja tuđe pokretne stvari, odnosno oštećenja državne imovine. U slučaju kada se radi o oštećenju državne imovine, to je kazneno djelo, to građani moraju znati, vaši gledatelji, to je kazneno djelo koje se progoni po službenoj dužnosti. Kada se progoni kazneno djelo po službenoj dužnosti, nema odgode, nema sutra ćemo, nema on će to naknadno dostaviti odštetni zahtjev, radi se odmah. Po istupima Tome Medveda ispada da ih on štiti. Sam Penava je primijetio da se tu nešto mulja. Zapravo, ajmo sad ljudima reći otvoreno ono što javnost ne zna. To je rekao Stipe Mlinarić Ćipe u parlamentu. Međutim, naravno, mediji pod kontrolom velikog vođe Plen Kim Una to nisu prenijeli. Kruno Šeremet je bio najizgledniji kandidat HDZ-a za gradonačelnika Vukovara, za Penavinog protukandidata. Naime, oni imaju problem. Jer im HDZ u Vukovaru, nakon što su svi otišli iz HDZ-a, vode Vukovarci rođeni u Vukovaru sa stanom u Zagrebu. Jedan od njih je, recimo, Nikola Mažar, pa je tu Zvonko Milas, pa je tu Marijana Balić, pa imamo, ne znam, još možda nekog. I svi oni imaju taj hendikep da ne žive dolje. Logično je da ljudi neće htjeti glasovati za nekog ko ne živi dolje. Kruno Šeremet je po tom kriteriju bio jedini mogući logičan izbor. I sve ovo mi izgleda kao idemo utopiti Sučića, vjerojatno zasluženo, no idemo zaštititi Krunu Šeremeta da može ići na izbore protiv Penave, jer tako veliki vođa želi. Dopustite mi samo da ja ispričam do kraja. Ima li u tome nešto? Sad ćete čuti sve, do kraja moramo ispričati. Dobro. Mislim da gledatelji razumiju šta se događalo. U ugostiteljskom objektu je došlo do narušavanja javnog reda i mira na način da su glasno vikali, galamili, razbijali i da su vrijeđali policijske službenike. To je sukladno odredbama Zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira, članak 13 i članak 17. Međutim, u priopćenju koje je dala policijska uprava Vukovarsko-srijemska, spominje se samo članak 13. Tu su već uskratili postupanje, odnosno nisu postupili po članku 13. Postupili su samo po članku 17. To je vrijeđanje i omalovažavanje policijskog službenika. Ovaj drugi članak sumu, a sad ću vam reći zašto. Kada su ih priveli u policijsku postaju, oni su njih morali alkotestirati. To im nalaže pravilnik o policijskom postupanju, odnosno zakon o policijskim poslovima i ovlastima. Oni to nisu učinili. Znate zašto? Da su ih alkotestirali sukladno odredbama prekršajnog zakona, oni su njih bili dužni onda uhititi i zadržati. To vam stoji u članku 134 i 135 prekršajnog zakona, a u svezi sa člankom 136 i 137 prekršajnog zakona. Zakonodavac jasan. I u slučaju, znači, netko ih je štitio. Slušajte dalje. U slučaju da su i odbili se podvrgnuti, a oni su navodno, naknadno, kada su to išli ispravljati, napisali da su odbili podvrgnuti se. Zakonodavac je i to predvidio. Pa kaže, ako se i odbije podvrgnuti utvrđivanju prisutnosti opojnih sredstava u organizmu, isto će postupiti kao da su i pod utjecajem alkohola. E, dobro. Dopustite samo tren. Imam jedno potpitanje. Spominjali ste nogometne navijače. Bad Blue Boysi u sličnim situacijama, a oni su zapravo u umjerenijim situacijama od ove ponekad, njih se i istuče, njih se i na silu privede, njih se maltretira, njih se zadrži i po mjesec dana, ali za ove to ne vrijedi. Pa gledajte, zakoni, evo, predamno mi je brdo zakona. Kazneni zakon, zakon o prekršajima protiv javnog reda i mira, prekršajni zakon, ZK i KZ. Govorimo sad u ovom dijelu, zakon o osobnoj iskaznici, u kojem segmentu je vezano za kršenje ove tri osobe, odnosno dvije osobe. Taj zakon vrijedi i za vas i za mene, za sve građane ove zemlje. Izgleda samo ne za političare. A nemojte generalizirati, za političare iz vladajuće kaste.
Pa dobro, u ovom slučaju smo se susreli da je zaštićen političar iz stranke Milana Bandića. Bio je. Pa, sad je u službi HDZ-a, ja ne znam gdje je član, ali ja vas moram pitati. Zamislite sad da je neki običan član Domovinskog pokreta napravio tako nešto, što bi se dogodilo? Pa ja mislim da bi se taj član... To bi bila radikalizacija, huškanje, govor... Prije svega, ja mislim da, da se to nikad ne bi ni dogodilo. Isto godina. Ali da je se dogodilo, taj bi se, kada su policajci došli, on bi se vjerojatno ispričao, platio svoje piće i otišao. To se i ne može dogoditi nekom iz Domovinskog pokreta. Međutim, znate zašto vas to pitam? To je izgleda, ovo nije slučajni incident. Libling Andreja Plenkovića u Osječko-baranjskoj županiji, tamošnji namjesnik Plenkimuna, Anus Ić, je čini mi se 2005. godine osuđen uvjetno na 8 mjeseci zatvora, ne znam koliki je bio rok kušnje, isto zbog toga što je napao fizički, mislim, i prebio hrvatskog policajca. Ne znam da li Plenković to zna, ali gurao ga je na vodeća mjesta. Dakle, ovaj tamo tuče policajce, osuđen, ovdje se to pokušava zataškati. Šta oni misle, da će tući hrvatske policajce i vrijeđati ih? Vidite. Znači, to nije slučaj. To je sad već kontinuitet politike novog Plenkovićevog HDZ-a iz 2020. Napad na hrvatskog policajca je napad na hrvatsku državu. To je opće poznata činjenica da je policajac ogledalo države. Njegov izgled, njegov rad, njegov nastup progovara onako kakva nam je i država. A ako političari kao Anušić ili kao Sučić krenu napadati, vrijeđati policajce, onda ja iskreno ne vidim neku sretnu budućnost za ovu zemlju. Recite mi za Šeremeta, ne želim da gledatelji budu uskraćeni za pitanje. Je li ovo zataškavanje koje je pokušaj na dijelu, zapravo leži li taj uzrok, ko što Čipo kaže, pa i u činjenici da su ga htjeli kandidirati za gradonačelnika? Vidite, ovdje je nesporno, oni mogu pričati šta god hoće, oni lažu. Oni pokušavaju svojim lažima iskriviti činjenice. Ko laže? Pa oni koji daju svoja priopćenja, političari koji nastupaju, pa između ostalog i Tomo Medved, nijednog trenutka nije rekao ispričavam se policajcima kojima je dotični prijetio smrću i kojima je dotični razbio policijsku postaju, razbio vrata i prozor. Međutim, gledajte ovo, kada u policijskoj postaji razbijete vrata i prozor, kada prijetite policijskim službenicima i kada se ne postupa po odredbama zakona o kaznenom postupku, kada se ne napravi očevid kao istražna radnja, hitna istražna radnja koja se mora napraviti odmah, kada se ne izvijesti državni odvjetnik odmah, a mora se on izvijestiti, je li očevid bi trebao raditi državni odvjetnik koji eventualno to može prepustiti policijskom službeniku, kada šaljete umjesto kaznene prijave opće posebno izvješće koje u 99% slučajeva završi, znate gdje? U A kroz A, bez kaznenog progona. Zato su oni poslali opće posebno izvješće. To građani moraju znati. I što kada se sve to dogodi? Šta ste htjeli reći? Da, gledajte, kada to sve sagledate, evo gledajte, oni su u svom priopćenju. Okay, da, okay. Da. Vidimo da ste naoružani, da. To sve, mislim, predugo sam u sustavu, to vam ukazuje na prikrivanje ili iskrivljivanje činjenica s ciljem izbjegavanja kaznenog progona. Idemo sad dalje, vrijeme da nam ne pobjegne. Opet ćete reći da niste imali dovoljno vremena. Međutim, javili su se još neki zastupnici koji brane otvoreno pa i Šeremeta, naročito Sučića. Javio se, dakle, sad nećemo spominjati pahuljice sa Raba, niti njuškice sa Korčule, ali bi mogli spomenuti, recimo, jednu diplomicu, tako mu je nadimak, Stipana Šašlina, koji kaže odakle, recimo, Domovinskom pokretu informacije o tome što se dogodilo. Doktor Škoro i Čipo su imali presice. Ja vjerujem da ovaj, kao što nije učio za ispite, ne čita niti novine. Vaše priopćenje je osvanulo u mnogim medijima, pa je, eto, Domovinski pokret to mogao saznati iz medija prije presica. Tako da ovaj Šašlin, zvan diplomica, nakon, eto, njuškice i pahuljice, se javlja i laje na mjesec. Dobio sam neki mail, možda vi znate kao
policijski službenik, da je završio visoku školu za sigurnost na radu u Zagrebu. Ali ga nisu baš viđali na predavanjima. Neki Stipan Šašlin, navodno zastupnik. A gledajte, opće je poznata činjenica da je fakultet za sigurnost na radu, je li tako? Sigurnost na radu. Da, da, da. Visoka škola za sigurnost na radu. Da, to je večernja škola koja se završava, jel? Kod Pervana. Ah, slušajte. Nažalost, za takve osobe mogu komentirati ovakav slučaj. Ja ću vam sad Dobro, ali sad ću ja Marijanu Balić onda. Ajde, to je bar... Ona je rekla da je Sučić vrlo zaslužan u potrazi bio za nestalima. Što vi kažete na to, s obzirom da ste radi takvih stvari i suspendirani u krajnjoj liniji? Mogu samo odgovoriti nešto vezano za taj javni pogovor. Cijeli Vukovar je u 12 sati sljedeći dan u subotu brujao o tom događaju. Svi su sve znali. Sve sam rekao. Dobro. Znači, u subotu u 12 sati ujutro cijeli Vukovar, govorimo o građanima, jel, koji žive tamo, su brujali. Ja sam prvu informaciju dobio od čovjeka koji nema veze sa MUP-om, koji uopće ne radi u policiji. Kasnije su vam se javili policajci. Naravno, kasnije su mi se javili. Vi niste u sindikatu ko neki drugi, recimo Jagić. Ovi, vi ne radite s konzervama, nego radite na ovakvoj zaštiti policajca. Gledajte, ja mislim da sam se ja, a i ljudi koji sa mnom vode sindikat, u ovih zadnjih 8 godina izuzetno borbeno dokazali u zaštiti prava policijskih službenika i općenito sustava u kojem mi djelujemo. Ok, dajte sad mi komentirajte mi, molim vas. Marijana Balić hvali Sučića zbog njegovih zasluga, citiram, u potrazi za nestalima. A gledajte, kada netko radi u posao vezano za istraživanje, odnosno za pronalazak nestalih, treba taj rad pohvaliti. Gledajte, treba pohvaliti. To je izuzetno težak i mukotrpan posao, zahtjeva puno odricanja, puno vremena. Stjepanu Sučiću, evo ja moram, ako morate mi to dopustiti, gledajte, on je izgubio roditelje u ratu, bio je vukovarski branitelj, jeste on ranjen i puno ranije izašao od pada. Međutim, njegove zasluge u Domovinskom ratu ne može nitko zanijekati i između ostalog i zaranjavanje i neke druge stvari koje on radio i posle pada Vukovara kao pripadnik 5. gardijske brigade i još nekih brigada. Međutim, gledajte, ako ste bili dobri u ratu ili ako ste imali žrtvu kao svi mi, a svi smo prošli nekakvu žrtvu u Domovinskom ratu, prognanici, ranjenici, ubijeni, evo njemu su roditelji ubijeni i tako dalje, to ne može biti razlog i ne smije biti razlog da se ponašamo danas kako se ponaša on. Sve sam rekao. Vezano za njegov pronalazak nestalih, gledajte, ja sam imao jedan sastanak sa gospođom Natašom Kandić i ona mi u tom sastanku sve rekla, mislim da je njihov sastanak zajednički iz cijele regije bio u Sarajevu, gdje je on nastupio, gdje ih je sve izvrijeđao, ona kaže jako neprijatno, jako neugodno, izuzetno primitivno. Izuzetno primitivno. Znači, to nije mjesto gdje dolaze predstavnici svih zemalja bivše Jugoslavije. Tema je pronalazak nestalih i procesuiranje ratnih zločina. Ne može biti tema da se nekoga vrijeđa. Gledajte, to su političari, oni funkcioniraju i zastupaju i štite interese svoje zemlje. Mi smo svjesni činjenice... Vučić je bio pristojan prema Plenkoviću. Zaželio mu je, recimo, brz oporavak sad kad je čovjek dobio koronu. To je vrlo pristojno. Znate, kad sam ja imao koronu, dobio sam želje, recimo, iz Srbije, crkni ovako, onako. Ovo je dobio pristojno. Ima, znači, pristojnih Srba. Gledajte, Vučić jedno misli, drugo radi. Ali gledajte, kada mislim da je gospođa Marijana, ja sam pročitao, rekla da je gospodin Sučić izradio i zakon o osobama nestalim u Domovinskom ratu i da mu se to stavlja na hvalu. To je točno. Ali dopustite mi. Zakon o osobama nestalim u Domovinskom ratu donesen je 1.8.2019. godine ili prije godinu dana. Taj zakon, ja sam pravnik, imam položen pravosudni ispit, bio sam sudski vježbenik 18 mjeseci, bavim se pravom kroz sindikalni rad. Ovaj zakon je bez veze. Bez veze. Zašto bez veze? Ja nisam vidio u životu da je netko gore napisao zakon od ovog zakona. To ste odgovorili Balička, ali znate što... Ne, dopustite. Otiće vam vrijeme, ja ću reći... Donose zakon 1.8.2019. Uvezuje se ovim zakonom da će u roku 60 dana donijeti pravilnik o nagrađivanju. Odnosno, kako će se isplaćivati nekome novac za informaciju o nestalim, jel tako? Njega donose 30.4.2020. ili 8 mjeseci nakon ovog zakona. Toliko koliko im je stalo do informacije. Jel me razumijete? Međutim, u tom pravilniku kažu da će se onima koji daju, pazite ovo, vaši gledatelji moraju čuti, oni koji daju informacije dobit će bodove. Ne novac, nego bodove. A koliko bodovi vrijede, procijenit će ministar svojim poslovnikom o radu.
I tako... Gledajte, i vi... gledajte, imamo jedan ekskluzivni video. Ja bih htio da gledatelji to vide. Mi smo, dragi gledatelji, pronašli svjedoka zločina Svele Prometa, građanina srpske nacionalnosti Živorada Miljkovića, koji je u ovoj ekskluzivnoj snimci koju ćete vidjeti zapravo okrivio bivšeg, sad već bivšeg državnog tajnika Sučića, da je prema njemu bio neugodan, da mu je prijetio. A čovjek mu je pokazao grobnicu. Jedno je tijelo tamo iskopano, navodno ima još 20. Pogledajte. Drugoga, ovaj, 7. ove godine sam išao pokazati tu gdje ta groblje, gdje su ti ljudi zakupani. Taj Sučić što mi se pretoga treba i tebe likidirati u Velom Prometu. Prvo je telo nađe to i dokumenti. Nisu išli 2 metara dubine ukupan. A da su išli, naši mi ona druga ostala. 3-4 puta me vodio na to ispitivanje i bio onako ljut. Ovaj drzak. On se dalje pretio da će nas pobijati. Eto, vrlo neugodno. Ovdje smo vidjeli kadrove od ranije. Izjava je snimljena danas. Međutim, kadrovi koje ste vidjeli, dragi gledatelji, tamo je i predsjednik Vukovarske koordinacije branitelja Franjo Šolju zajedno sa istražiteljem Kajkićem. Vama je prije taj gospodin pokazao mjesto. Dajte nam recite. 2017. Živorad Miljković, inače Žika, je čovjek srpske nacionalnosti. Pa zar i takvom čovjeku treba psovati četničku majku? Razumijete? Mislim, evo paradoks. Vraćam se na ono što je Stjepan Sučić. Žika kaže da mu je prijetio smrću. Jeste točno, to je i prijavljeno, međutim nikad se nije po tome postupalo. A čovjek je samo htio pokazati gdje su... Postoji pisani podnesak gdje je prijavljeno mailom prijetnja protiv Stjepana Sučića, nikad se nije postupalo. Gledajte, ovaj čovjek, nakon što je pokazao grobnicu... Vi ste sa Šoljićem bili tamo kad je pokazio. Ovaj čovjek je pokazao meni grobnicu 2017. Ja sam službenim podneskom tada Stjepana Sučića kao pomoćnika ministra izvijestio i zatražio da se kopa. On je odbio. Šta je odbio? Odbio kopati. Kaže, mi smo tu već kopali. Ja kažem, niste kopali. Čovjek tvrdi odgovorno da tu mora biti najmanje 10 tijela. Kaže on, ono, dobro. 2020. godine, ja ću biti iskren. Ja sam uvijek iskren. Noćima me to peklo. Nisam mogao živjeti s tim. 2020. godine, nekoliko dana prije izbora, ja sam snimio video i pustio ga preko Facebooka, odnosno društvenih mreža. Video je vidjelo preko 300.000 ljudi i onda su se uplašili naroda prije izbora, pa su išli kopat. Iskopali su jako jednu kutiju dokumenata svih ubijenih na Veleprometu i jedno tijelo i tu su stali. Kopali su na 1,5 metra. Trebalo ići na dubinu od 2,5 metra do 3 metra, našli bi još najmanje 10 tijela. To je skandalozno. Pa to je skandal, da. Ali ima još jedan skandal, a nemamo puno vremena. Riječ je o tom kandidatu za gradonačelnika Vukovara, novog Plenkovićevog HDZ-a, Kruni Šeremetu. On nije niti trebao biti na toj funkciji na kojoj je, ravnatelja memorijalnog centra. Tamo se naime prijavio i hrvatski dragovoljac i ugledni profesor suvremene povijesti, dr. Josip Jurčević, pa će on sada nešto reći o namještanju natječaja za ravnatelja po partijskom ključu. Razgovarao je s Andreom Jelenom Barešić. Vi ste bili jedan od favorita s najvećim kompetencijama za ravnatelja memorijalnog centra Domovinskog rata u Vukovaru. Kako to da niste izabrani? Pa, pretpostavljam da sam bio jedan od favorita, budući sam i bio dragovoljac Domovinskog rata, osnivač i prvi ravnatelj Središnjeg arhiva Ministarstva obrane. Vodio sam cijeli niz projekata vezano za Vukovar, uključujući da sam bio vještak na suđenjima u Vukovaru. I moj motiv za javljanje na taj natječaj bio je zbog toga što je Vukovar ili Vukovarska bitka pravi svjetski vojni fenomen, drugo najznačajniji politički i simbolički događaj Hrvatskog domovinskog rata i suvremene povijesti. I sa te osnove mislio sam omogućiti, dakle, tom fenomenu da dobije svjetsku dimenziju i Hrvatsku kakvu zaslužuje. Na temelju ovih referenci mislim da sam
u tom smislu imao najviše referencije, ali nažalost situacija u Hrvatskoj je takva, ne samo u ovom slučaju, da klijentelistički sitni interesi koji se događaju unutar vladajućih stranaka, u ovom slučaju HDZ-a, da su bili odlučujući, što je dakle, mislim da na svakome jasno, da nije samo ovaj slučaj u pitanju, nego dakle da se nažalost tako kadrira u Hrvatskoj i onda danas imamo što imamo. Je li gospodin Krunoslav Šeremet kompetentniji od vas za obavljanje tog posla? Pa ne, mislim da bi to trebalo pitati one koji su o tome odlučili. Postoji dokumentacija u kojoj je vjerojatno nešto i obrazloženo. Ja se nisam žalio, iako sam se mogao po ovim osnovama, budući vidim da je gospodin Šeremet, koji ga ne znam i ne mogu ulaziti u kompetencije, ali vidim po godinama i po ostalome, jel, da je očito to bilo na ovaj način na koji je, ali bilo bi zanimljivo evo, čuti one koji su o tome odlučivali. Možemo li reći da iza toga stoji partijski ključ HDZ-a? Pa to je nedvojbeno da se radi, dakle, o tipičnim klijentelističkim, ali razaralačkim igrama, gdje se mora pristajati na nekakve odluke koje se donose u pozadini, u paralelnim strukturama, a onaj ko na to pristaje, nažalost, prije ili kasnije se za to plaća cijena. Ovo bih spojio zapravo sa tvrdnjom Stipe Majića sa Trpinjske ceste, koji kaže da su naprosto branitelji s Trpinjske ceste šikanirani zahvaljujući Sučiću bili u Ministarstvu branitelja. Razgovarao sam i sa Tomislavom Josićem, zapravo nakon Penavinog izlaska iz HDZ-a eliminirani su svi ljudi koji su bili dobri s njim iz ministarstva, bez obzira na to koliko su profesionalno radili svoj posao. Komentar. Gledajte, kada ome što profesor govori, nažalost, zakoni koji reguliraju natječaje, odnosno natječaje koji se raspisuju za popunjavanje radnih mjesta, kao što je ravnatelj Hrvatskog memorialnog centra u Vukovaru, a i niz drugih visokih funkcija, su tako pisani da bi se moglo pogodovati onima koje politika želi po političkom ključu ili po članskoj iskaznici kadrovirati, odnosno postaviti na to mjesto. Tako da profesorova kandidatura po meni u samom početku je bila osuđena na propast. Znate, jer ne može, on nije bio kandidat politike i definitivno on nije mogao tamo ni uspjeti. Međutim, znači podobni, a ne stručni. Pa naravno, ja bi stvarno doista volio da je profesor postavljen na tu funkciju, odnosno on to zaslužuje svojim doprinosom. Meni je jako puno pomogao u obrani mojih interesa, onih Zorica, da nije bilo njih i par predstavnika braniteljskih udruga, jačih udruga u Hrvatskoj. Ova vlast, odnosno na bivša vlast, bi od mene napravila bečarac, kako mi Slavonci kažemo, vjerujte. Međutim, evo, njihovim utjecajem, mojom borbom i zahvaljujući vama, pojedinim medijima, ja sam uspio braniti svoje interese, odnosno uspio sam se zaštititi donekle i gledajte, u međuvremenu, to moram naglasiti, iako sam na jednom portalu, mislim Max portalu, prozvan od strane urednika da... Nemojte, molim ne, vas... Dopustite. Dužan sam... Razit ćemo se virusom... Dužan sam građanima nemojte, reći, gledajte... Nemojte spominjati radosti. Ja sam prošle godine podnio kaznenu prijavu, otkrio koje je počinio ubojstvo male curice Martine Štefanč, njezine bake. Podnio sam kaznenu prijavu za Zvonimira Pavlovića, koji se čak nije vodio ni u evidencijama nestalih osoba, Hrvat. Nije se vodio, to je paradoks, ni u evidencijama, MUP-ovim evidencijama nestalih osoba u Republici Hrvatskoj. Otkrili smo počinitelje i kosti koje su nađene preko puta Vukovarske bolnice prilikom izgradnje parkirališta su pronađene, to su njegove kosti. Vele Promet, vidjeli ste snimku, evo, ne tražim nikakvu zahvalu, ali neka javno zna, to je moj rad. Zahvaljujući mom radu i odlasku u Srbiju, u Bosnu, razgovoru sa četnicima. Dužan sam još podnijeti kaznenu prijavu za Tovarnik i otkriti nekakva saznanja koja crpim i koja ću uskoro dobiti. To će biti posebna emisija. Da. Za nagradu su vas smijenili i suspendirali. Idemo sad na reklame. Može. Tehnopaneli namještaj, najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže na vašu adresu. Usluga savjetovanja i projektiranja. Uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Heinzlova 66 u Zagrebu. Tehnopaneli namještaj, vaš stalni partner. We'll be right back.
Hrvatski tjednik u novom broju objavljuje: Kako Hrvatska ubija svoje ratnike, od Praljka, Bobetka i Brodarca do Tomislava Merčepa. Hrvatski tjednik otkriva je li cjepivo protiv korone koje naručuje Hrvatska razvijeno korištenjem dijelova ljudskog fetusa. Igor Vukić ekskluzivno za Hrvatski tjednik. Pisao sam njemačkom biskupu koji je otjerao don Vinka Puljića. Tko je pobjednik izbora u Banjoj Luci? Stani Vuković je četnik koji slavi Dražu Mihajlovića, Karadžića i Mladića, negira genocid u Srebrenici i laže da je u Jasenovcu ubijeno 800.000 Srba. Čitajte Hrvatski tjednik, sve drugo je manipulacija. Od četvrtka na kioscima. Imamo još 5 minuta do kraja emisije i još jedan rezime, ali prije toga, gospodine Kajkiću, mislite li da je ovim junacima bilo mjesto na posljednjem ispraćaju Tomislava Merčepa? Ipak je on Vukovarac, čovjek zaslužan za obranu mnogih hrvatskih ratišta, osnivao je i HDZ u Vukovaru, ali nisu oni tamo bili, čak mu nisu dali pravo na vojni ispraćaj. Što vi kažete o tome? Pa gledajte, ja kad sam pročitao tu informaciju, odnosno taj podatak, s obzirom da sam u kontaktu sa bratom, izrazio sam mu sućut Šimom Merčepom, jako smo dobri prijatelji i cijelim tijekom teške bolesti od pokojnog Tome Merčepa, sam znao cijelu situaciju. Ja sam ostao zgrožen. Ja sam zvao i Šimu i razgovarali smo. Gledajte, to je dno dna. Međutim, ja ću vam sad... Banožić je to, gledajte, njegovi su potpisali. Ja ću, evo da predsjednik Vukovarskog javnost zna. Dva građanina srpske nacionalnosti, jedan iz Trpinje, jedan iz Vukovara, su me pitali ako ja idem na sahranu da bi željeli oni srpske nacionalnosti, da bi željeli oni sa mnom ići na sahranu Tomi Merčepa. Zašto? Zato što su ga cijenili i što su tvrdili da je on izuzetno pošten čovjek i da ni jedan zločin u Vukovaru nije počinio on. Pametnom dosta. Rezime slučaja koji su htjeli zataškati. Naime, vođa nacionalne oporbe, dr. Miroslav Škoro, je bacio malo rukavicu i bujici, pa je tako u Dalmaciji, ne znam točno ili u Pločama ili negdje drugdje, rekao da nijedna TV kuća neće prenijeti ono što je on rekao o vukovarskom slučaju u cijelosti. Eto, ja ću sad gospodina Škoru demantirati. Ima jedna nacionalna, zapravo ima jedna televizijska kuća, to je Z1, jedna emisija Bujica. E, mi ćemo prenijeti. To su uistinu visoki dužnosnici, to su posebni zaslanici Andreja Plenkovića u bezbroj situacija. To su potencijalno budući kandidati za gradonačelnike i ambiciozni ljudi grada Vukovara. To su ljudi koji su državni tajnici. To su ljudi koji su u trenutku, ako je u 22 sata proglašena situacija kojom se reguliraju kretanja i ograničavaju mnoge stvari, oni upravo u tom trenutku imaju festival. To je taj novi HDZ. To je to novo normalno. To je to što je za bogove, nije za volove. To je ta situacija u kojoj ponovo svako malo imamo memorijal Krš-Pađene, memorijal bahatosti Ive Sanadera, memorijal bahatosti Nadana Vidoševića, memorijal bahatosti svih tih ljudi koji se nalaze po klubovima, broje si novce, lovu drže u gepeku i imaju svoje interese. To je taj festival bahatosti tih 16% ljudi koji imaju u krajnjoj liniji u ovoj zemlji dobro. Za njih ništa ne vrijedi. Ti ljudi su ljudi koji su navodno ovo, navodno su ono. Ne, oni nisu ništa navodno. Oni su tukli se s policajcima, razbili su lokal, razbili su policijsku stanicu i onda su na intervenciju nekoga pušteni. Jer je sve ukazivalo na to, i koliko mi znamo u javnosti, da moraju biti zadržani. To je situacija u kojoj premijer može nakon nesretne pucnjave na Trgu Marka, Svetoga Marka u Zagrebu i nesretnog događaja izjaviti istoga trenutka da je zato kriv Domovinski pokret, da sam zato kriv imenom i prezimenom ja, a u ovoj situaciji njegov ministar i potpredsjednik vlade, gospodin Medved, izjavljuje da treba
provjeriti navodno situaciju. Dakle, ovdje ne treba sačekati ništa, ne treba ništa provjeriti, jel? Jer oni znaju što se tu dogodilo, ali ovdje treba provjeriti što? Treba provjeriti je li on razbio staklo od 5 cm ili 3 cm. Je li opalio nogom ili šakom u vrata? Je li tukao policajca manjeg ili većeg čina? Što treba provjeriti? I pri tome su se događale tako ružne stvari da su se na nacionalnoj osnovi vrijeđali čak i da su vrijeđali svoje koalicijske partnere. Pa valjda treba provjeriti je li nekome majka stvarno to zašto je optužio taj čovjek koji će, ukoliko ne budemo i vi u mediju i cjelokupna javnost i mi reagirali, nakon toga i biti u situaciji ujeo vuk magare. Ono što mi je bilo nevjerojatno vidjeti, a to je da je notorni Ostoja Ranković se oglasio na Facebooku, čini mi se, i rekao je da je ovdje riječ o zataškavanju, a kad on to kaže, a on dobro zna kako se stvari zataškavaju, onda je ovo sigurno zataškavanje. Što vi kažete? Pa gledajte, ja ću vam reći samo, ja sam imao priliku evo, da budem predsjednik sindikata i za vrijeme Ranka Ostojića, Vlahe Orepića i Davora Božinovića. Najveći teror kao predsjednik sindikata doživio sam od Davora Božinovića. Veće nego kad je bio Ostoja. Evo, sve sam rekao. I za kraj kratko, vidjeli smo Frkicu Petišića, vidjeli smo Medveda, oni kažu individualna, a ne politička odgovornost. Ćipe traži ostavku ministra zbog političke odgovornosti. Što vi kažete? Koja odgovornost i ostavka da ili ne? Kratko. Pa gledajte, u svakom slučaju Tomo Medved ima veliku političku odgovornost. Stjepan Sučić je postavljen za državnog tajnika na njegovu inicijativu, na njegov prijedlog prije nekoliko mjeseci. Mislim, mjesec dva, jel? Nije mu ovo prvi izgred. Nedavno je bila i ona situacija sa njegovom kćerkom. Prvo, privatnim stvarima neće. Ne, hoću vam reći da to nije... Gledajte, on je političar, on je na visokoj dužničkoj funkciji i on mora biti ugledniji od bilo koga od nas. Morao bi poštivati zakone i pristojno se ponašati. U svakom slučaju, nakon svega toga, svakako, evo naglašavam, Tomo Medved ima političku odgovornost, ali političku odgovornost ovdje ima i Davor Božinović, s obzirom da ga ja nisam čuo... Andrej Plenković? A gledajte, po onome opet što ja znam... Ako kaže ovaj da je ovaj njegov komandant, onda on zapovjedi ovaj izdaje, je li tako? Po meni je Andrej Plenković... kriv samo u dijelu što nije presjekao odmah i što nije na telefonskoj sjednici odmah u subotu ujutru razriješio. Odnosno, gledajte, nije isto kada Sučić da ostavku ili kad ga se razriješi na način da ga se potera. Jel? Da. Razumijete, evo, drugačija je konotacija. Gospodine Kajkiću, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici i molim vas žvakaču koju ste zalijepili ispod pulta odlijepite jer to je sukladno pravilima koje mi ne kršimo. Hvala lijepo. Molim. Hrvatice i Hrvati, bilo je ovo sve za večerasa prije nego što vam kažem doviđenja u petak. Najavljujem veliki povratak kolege Tihe Dujmovića na male ekrane. On je od sutra voditelj pres kluba Z1 televizije. Njegovi prvi gosti biti će kolege Josip Jović i Ivica Marijačić. Pres klub Tihomira Dujmovića na programu Z1 televizije je u četvrtak 3.12. u 20 sati. Nakon toga možete pogledati naše vijesti i naravno Pervanov dnevnik. Vidimo se u petak u 20 sati i 5 minuta u još jednoj, vjerujte mi, zanimljivoj Bujici. Doviđenja.